Danas je kod nas i za određeno vrijeme još moći ćete vidjeti slike, ne samo slike i nešto što još nismo imali u našoj galeriji Nastarojc, a to su umjetnine od stakla. Skoro sam rekao staklovine. Ali dobro, dakle, evo, naši večerašnji gosti su gospodin Antun Vrlić, koji je profesor na Akademiji likovnih umjetnosti, tamo gdje je bio i naš Ivo Piščić, i gdje je njegov sin Danko Piščić, koji će sljedeće godine ovdje isto izložbu. I naravno, evo, moja kolegica povjesničarka umjetnosti i likovna kritičarka Sonja Švec Španjol, koja je, ako ne u Bjelovaru, ali onda u ostalom dijelu Hrvatske poznata po svojim likovnim kritikama u Vijencu, u Konturi, stručnom časopisu, zapravo jedinom danas više. Ja mislim da to je jedina izgleda monografije, jer sve drugo tone, sve drugo tone. Inače, spomenut ću i to da je kolegica Španjol radila i u ateljevu Meštrović u Zagrebu, a trenutno će odraditi večeras ovo, zbog čega je ovdje. I prije nego što njoj predam riječ, moja je dužnost zahvaliti se ne samo svima vama koji ste došli, a tu je i naš podmladak pod vodstvom gospođe Valerije Mrkobrat, akademske slikarice, koja je bila naša voditeljica galerijskog odjela, za one koji ne znaju, i koja je još uvijek s nama u muzeju kao član savjeta galerije, pardon, članica, dama. Dužnost mi je zaista najiskrenije zahvaliti se tvrtki Data Link, koja je osvijetlila ove umjetnine tamo stakljene, da one zaista dobiju, da se stvori pravi umjetnički dojam, da ne bude samo komad stakla. Kolegice, nastavite ovdje, gdje sam ja stakla. Hvala. Dobro večer, dobrodošli na izložbu Antuna Vrlića, našeg vrlo dobro poznatog umjetnika, koji, iako je diplomirao slikarstvo u klasi Goldonija, posljednjih 20 godina se posvetio istraživanju medija stakla, koji u potpunosti odgovara njegovom mediteranskom karakteru i crti duhovnosti koja prožima svako njegovo djelo. Na ovoj izložbi ćete moći vidjeti djela koja su inspirirana problemom otpada, kao umjetnik koji biva inspiriran svojom svakodnevnicom i okruženjem okolinom u kojoj živi. Antun Vrlić se posljednjih nekoliko godina posvetio istraživanju vrlo aktualne, angažirane ekološke teme i obradio je u dva medija. U svojoj prvobitnoj lokaciji slika, pa možete vidjeti ove dvije prostorije, i u nizu staklenih struktura na različite načine. Što po time mislim? U stvaranju ovih velikih slikarskih platna umjetnik se posvetio procesu taloženja. Znači, kroz niz godina Anton je na njima taložio ne samo pastozne nanose boje, već i raznovrsne materijale. Sitne komadiće stakla, čak i prazne dube boje koje bi rastvorio i potom aplicirao na samu površinu i onda bi stvarao svojevrsno reciklažno dvorište. Za razliku od dugotrajnog procesa kod samih platna, kod skulptura to nije bilo moguće isključivo zato što se staklo izuzetno brzo hladi. Znači, vi tu imate vrlo kratko vrijeme djelovanja i umjetnik može unaprijed definirati strukturu i kompoziciju samog rada, ali nikad ne može u potpunosti kontrolirati kako će ono na kraju izgledati. Tu se isto tako mogu utjecati na savjest pojedinaca, primjerice da čovjek često prekasno djeluje na štetne posljedice koje je već napravio na prirodu. U oba ciklusa imamo taj segment stakla, dok je on na samim slikama prisutan u jednoj reljefnoj formi u raznim bojama, u samim strukturama vi ga možete vidjeti u svojoj puninu. Zahvaljujući zaista divnom osvjetljenju, vi možete vidjeti tu
transparentnost i unutrašnje svjetlo samih skulptura. U njima je Anton isto umetnuo u samo jezgro raznovrsne predmete, od armaturne žice, od raznobojnih staklenih štapića, i na taj način zapravo mami posjetio se da vidi što se unutra nalazi. U oba medija Anton je zadržao svoju prvobitnu dječju zaigranost i pozitivnost koja zaista prožima svaki njegov opus. Kad vi vidite te slike i skulpture, one vas doslovno mame da vidite izbliza što se unutra nalazi. Što bi mogli isto tako interpretirati da se poziva svakog pojedinca da osvijesti svoje djelovanje. Više s ovim radovima možete naći u katalogu. Ja bih samo na kraju rekla da kroz ova dva opusa iste tematike je Anton Vrlić kroz tradicionalne medije na netradicionalan i vrlo zanimljiv način obradio jednu vrlo aktualnu i angažiranu temu. Pa naravno da je sad na kraju lijepo kad su sve tako moji prethodnici izvanredno sročili. Zahvalit se po najbolje ravnatelju koji vam je evo svojim odabirom autora ove godine, a uvijek se nudi puno umjetnika koji bi htjeli ovdje izlagati. I odabrao moj ovaj opus i materijal, zapravo su me već prethodnici, kolege Dino Trtovac i kolega Jelović rekli, odi u Bjelovar, vidjet ćeš kako je lijepi prostor, kako dobro organiziraju izložbe. I to je bio povod sredinja. Da, obojica su izlagali, pa sam ravnatelja Vedara zamolio ako može u planu imati za ovu iz neku od godine. Evo, stvarno mi je to bio vrlo benevolentan i predložio da napravimo. Ali u tom je odlučio evo, od ravnatelja koji je prihvatio svoj prijedlog do onih u savjetu, do gospodina Kreše sa svim onima koji su u toj službi kao tim organizirali dolazak radova postav, izvanredno je dobro postavljeno, i na kraju i do čovjeka koji je odlično na svijetu napravila, da ne zaboravim, najprije Sonju koja već jedno vrijeme primjećala te ovaj materijal i kaže, Anton, ovo je stvarno zanimljivo i hvala ti puno šta si izvukao na svjetlo dana ovako, taj tekst prekrasan i ugodno riječi. Vama naravno hvala što ste došli, a ja sam sretan da sam po prvi put u Bjelovaru, nadam se ne i zadnji put, jer sam zaista oduševljen ovoga gradom, jer su me neke moje studentice, odnosno mlađe kolegice, provele malo, pa mi se čini lijepi grad i vas kao osoblje, odnosno stanovnika, mi se čini da je stvarno ovdje ugodno doći. Hvala vam još jednom na dolasku i na pozivu i vjerujem da će izloga biti zanimljiva kroz ovaj video. Hvala svima.